svijeća. Vijenac polažu i počast odaju članovi obitelji poginulog hrvatskog redarstvenika Josipa Jovića. General pukovnik Marijan Mareković i general pukovnik Siniša Jurković, zamjenik načelnika glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske. Načelnik uprave za posebne poslove sigurnosti Miljenko Radić, zapovjednik antiterorističke jedinice Lučko Mate Bilo. Viva Croatia, viva Croatia, viva Croatia.